87. igračica svijeta Rumunjka Irina Kamelija Begu bila je bolja sa 2-0 u setovima 6-4-6-4, no poraz u finalu Taškenta u Uzbekistanu neće umanjiti podvig koji je Donna Vekic napravila ovog tjedna. Danas nije bila na razini dosadašnjih igara, no Donna je prva igračica nakon dugo vremena koja je sa samo 16 godina igrala finale WTA turnira. Donna je finalom u Taškentu osvojila vrijedne bodove koji bi ju mogli svrstati među 120 najboljih na svijetu, a ako do kraja godine uđe u top 100, igraće na glavnim turnirima Grand Slam natjecanja. Bio bi to veliki korak za hrvatski tenis svakako, pa za sve koji su do sada sumnjali, možemo sigurno reći Donna je nova svjetska zvijezda tenisa. Podsjetimo samo kako je Donna prošlu godinu završila na 392. mjestu WTA liste, a ove godine nakon osvajanja ITF turnira u indijskom Bangaloreu i uzbekistanskom Ferganu došla je do 183. pozicije. Danas je među 130 najboljih. Sjajno Donna i sretno dalje. Već u ponedjeljak najavljen je povratak Donne Vekic u Osijek.